mislim da je to naporno ići na te sve mise. Znam, nije lako, znaš, ali zato smo mi ovak dobre vjernice. Ali znaš kaj ću ti reći, kaj misliš kaki tek svećenicima? Oni svaki dan, pa sveta obitelj, pa 3 kralja, pa ovo, pa ono, pa kaj oni su... Ispovjed. Oni samo tamo mogu se preseliti u crkvu. Neće moći ni doći na jedan gemišt kod nas, čovječe. Kako ćemo mi to zbaviti? Ne znam kako ćemo. Pa da otkažu koju misu. Kaj bi bilo? Pa to ćemo napraviti. Mogu predložiti. Kako je biti svećenik na Božić? Pa dvojaki osjećaj, mislim ne samo mene nego i svakog svećenika, tu hvataju i emocije različite. S jedne strane proživljavamo tajnu radosti, mira, doista dubokog osjećaja povezanosti ljudi i taj osjećaj da možemo ljudima doprinijeti da im Božić bude ljepši i bolji, ispunjena s radošću i pa mogu reći ponosom i srećom i zadovoljstvom i svime onim što je dobro. To je jedna strana medalje. Druga strana medalje, budući da je Božić obiteljski blagdan, svatko se povuče u svoje obitelji, mi se povučemo u svoje sobe i to nekada čovjek osjećaj samoće koji se znade nekada pretvoriti u jednu melankoliju koja, ne znam, znade biti opterećujuća svećenicima baš na Božić. Premda mi svećenice ovdje u Stuttgartu i okolici uvijek se sastanemo na Božić, imamo zajednički ručak nakon svih naših aktivnosti, ručak, večeru, kako bi to nazvali, u 5 sati, malo se družimo, malo pjevamo, malo molimo, malo nešto i pojedemo, budući da ne nešto, nego dobro pojedemo jer ipak Božić, pa onda ne možemo ni mi tu tradiciju preskočiti.